prije svega izražava duboku i iskrenu sućut obitelji našeg poginulog pilota. Naši časnici su već bili kod obitelji stradalih pilota. Shvaćam interes javnosti za detaljnim informacijama. Odmah smo reagirali i sazvali ovu konferenciju za medije. Sada ćemo vam dati sve dostupne informacije, a za sve ostalo bit ćemo na raspolaganju. Iz za sada neutvrđenog razloga došlo do pada vojnog helikoptera Kiowa Warrior s dva člana posade. Po saznanju odmah su poduzete sve mjere i radnje u cilju njihova pronalaska i spašavanja. Jedan pilot je pronađen i nažalost preminio. U tijeku je intenzivna potraga za drugim pilotom. Sukladno pravilniku o zrakoplovnim nesrećama, formirao sam povjerenstvo na čelu kojeg je glavni vojni zrakoplovni istražitelj. Ciljem da se utvrde sve okolnosti nastanka ove nesreće. Moja suradnica, obitelji, kolege koji ginu, uz nadu da za drugog još ima nade. U 10.30 je helikopter 327 krenuo na svoj zadnji let u Baru sa zadaćom navigacijskog prišućeg leta i preleta iz Zemunika u Lovre, kako bi večeras podupro ZSS, znači zapovjedništvo specijalnih snaga u provedbi obuke. Kućna planska aktivnost u potpori zapovjedništvu specijalnih snaga za združene vježbovne aktivnosti u 2020. godini. Ja mogu istaknuti kao načelnik glavnog stožera, zaista sam se ponosio i ponosim svim mogućim aktivnostima koje su piloti eskadrile Kiowa Warriors do sada prikazali i zaista su bili više nego uspješni i dostigli praktično punu operativnu sposobnost u zadatom vremenu. Nakon dojave o ovom nesretnom događaju zapovjeđena je obustava leta svih helikoptera Kiowa Warriors dok se ne utvrdi uzrok pada. A ja sam isto tako formirao povjerenstvo kao načelnik glavnog stožera za utvrđivanje uzroka ovoga izvanrednog događaja. Po dojavi o padu helikoptera pokrenuli smo sve mehanizme i snage za traganje i spašavanje iz Divulja i Zadra u suradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova.